Okrenite broj 9861 i umjesto očekivanog halo čućete glazbu. Iako ste to već sigurno pomislili, niko se ne šali na vaš račun. Riječ je o novim PTT-ovim automatima koji mogu učiniti sve i sva. Sada se na brojevima koji započinju sa 98 može čuti informacije o igrama na sreću te zabavnu i narodnu muziku. Do kraja godine osposobit će se linije koje će vam recitirati tečajnu listu, kino i TV program, priče za djecu, prognozu vremena, oglase. Tri predviđene linije čine nam se posebno privlačnima. Na jednoj će vas podučavati stranim jezicima, na drugoj pričati viceve, a na trećoj davati kuharske recepte. Nova PTT-ova telefonska razbibriga naišla je bez pretjerivanja na golemo zanimanje. Za zabavnu glazbu dnevno se bilježi 6000, a za narodnu čak 7000 poziva. I sve to, kako kažu, bez posebne propagande. Ne znamo je li to plod dobrog muzičkog ukusa PTT radnika, koji ploče ponekad nosi i od kuće, ili tek zainteresiranost za bizarne novosti. Uglavnom, jedna te ista pjesma koju vrte cijeli dan ima svoje slušaoce. Mi za sada nemamo dvosmjernu komunikaciju, znači mi ne znamo da li se to našim korisnicima i sviđa. No uskoro ćemo, nadam se, kad stvorimo i dalje tehničke mogućnosti, imati i dvosmjernu komunikaciju, pa da nam korisnici kažu što oni žele slušati. Jasno, ako dobijemo 10.000 molbi ili 100 želja, možemo ostvariti dnevno jednu želju, jer koliko vam je poznato, jedna stvar ide jedan dan. A možete je slušati i u 1 sat u noći i u 12 u podne, i to koliko bilo puta kada želite, a možete slušati koliko god puta želite. Dakle, ako ste tužni, stavite kraj sebe litru ljute prepečenice, sjedite za telefon, okrenite 9862, slušajte narodnjake cijelu noć.